Emisija Biciklizam HR u suradnji s Kindle Sportom nagrađuje gledatelje i Facebook fanove. Naš nagradni natječaj vrlo je jednostavan. Postanite fan na Facebook stranici Biciklizam HR i na naš zid postavite vaše fotografije. Dvije su kategorije u kojima se možete kandidirati. Prva se odnosi na sportsku fotografiju, druga kategorija odnosi se na biciklističke staze, odnosno na vožnju u urbanom okružju. Pobjednik sportske kategorije dobit će kompletan dres Hrvatske biciklističke reprezentacije proizvođača Bicycle Line. U urbanoj kategoriji pobjednik će dobiti praktičnu i vrijednu Abus kacigu. U ovoj se emisiji vraćamo na kategoriju sportske biciklističke fotografije. Najjači dojam na naš stručni žiri ostavila je fotografija Marija Novaka s nedavno održanog državnog prvenstva u MTB spustu. Mario je osvojio praktičnu Abus kacigu koja mu može poslužiti kako za vožnju po gradu, tako i za vožnju po stazama. Čestitamo! U sljedećoj emisiji, koja je na rasporedu u srijedu 15. kolovoza, izabrat ćemo najbolju fotografiju u urbano-rekreativnoj kategoriji, pa već sada možete postaviti do 3 svoje fotke na naš Facebook zid.